Dobar dan, dobar dan. Da vam pokažem svoje 3 najdraže vježbe za biceps i koje bi mogao raditi cijeli život da mi neko kaže odaberi 3 vježbe za biceps i kako se zapravo te vježbe trebaju raditi. Prvo imamo biceps na klupici. Uzmi što veću kilažu, natovari da svi vide da si glavni u teretani, šalim se, nemoj to napraviti. Kad se spuštaš ne ideš skroz do kraja, nego taman do tud. I nazad gore. Znači ovo radiš. Druga vježba za biceps je hammer povlačenje. Tu možeš slobodno uzeti malo veću kilažu, ali opet nemoj se grbaviti. Probaj ostati u leđima ravan, a možeš uzeti slobodno malo veću kilažu ovdje. I zadnja vježba, biceps na sajli. Uzmeš neki nastavak koji ti je donekle ravan i buđaš ovdje. Prsa van i sam pazi da se ne udariš baš ovim obiteljskim draguljima, da ne bude još veći problem nego što je. I to je to. Bog mi, i ovo je teško.